Doseljavanje Bošnjaka na područje Republike Hrvatske započelo je nakon 1878. godine i Austro-Ugarske okupacije Bosne i Hercegovine, a masovniji dolazak Bošnjaka u Hrvatsku dešava se nakon Drugog svjetskog rata. Velika većina njih, odnosno 60.000, su zapravo ovdje bili samo formalno zaposleni, niti prijavljeni stanovanje, niti na bilo što drugo, nisu imali ni stanovi, ništa. Radili su svaki dan, vozarile, Prijedor, Zagreb, Bihać, Zagreb, znači nabrajam, najviše je naravno iz Bosne. Prva adresa za Bošnjake koji su trbuhom za kruhom dolazili u Hrvatsku bila su pogranična područja poput Gunje, odakle su često odlazili dalje. No i danas ovdje živi procentualno najveći broj Bošnjaka s obzirom na broj stanovnika. Od oko 3.500 stanovnika, Bošnjaka ima više od 1.000. Ovo je prvo mjesto u bivšoj Jugoslaviji u kojem je uvedena islamska vjeronauka. Ovdje se nalazi i prva džamija koju su sagradili Bošnjaci 1969. godine i mezar je na kojem je ukopano više stotina bosanskih izbjeglica. Danas je uz džamiju izgrađen i islamski centar. Ja sam počeo jedan islamski centar, jedan megalomanski jedan projekt za ovo mjesto. Kad sam ja to počeo, bilo je naroda. Nije bilo ovih problema demografije kao sada. Imao sam puno mjesto, selo, bilo je izbjeglica. Naše omladine je bilo. Tako da se zaista ukazala potreba. Danas, nažalost, imamo problema sa emigracijom, sa demografijom i natalitetom i to će nas, činim se, na kraju na neki način dobro desetkovati i dogrečiti. Ovaj maleni grad smješten u plodnoj ravnici dočekao je, ali i ispratio, desetine hiljada Bošnjaka. Iako uz samu granicu s Bosnom, veze s domovinom nisu jake, a kao i u ostatku Hrvatske, prisutan je problem nacionalnog izjašnjavanja. Ovdje ja imam problema sa nacionalnošću, recimo, kad ne znam što sam. On zna što ja, ne može da to kaže. Ja kažem, ima dva načina. Prvi je sistem eliminacije, odbiješ što nisi. Jesi Hrvatska, pa nisam. Srbin, nisam. Turčin, kažem, nisam i to. Arab, šta je ostalo? Nešto oko Bosne i Islama. Tu se vratimo. Opet mu nije jasno. Ima drugi način. Koji je? Malo je bolniji, ali bolje sad znaš. Ako ne znaš ko si, pita susjede. I desni i lijevi znaju ko si, samo ti ne znaš ko si. Mi nikakve nemamo kontakta sa Bosnom, nažalost, ovdje. Razumijete, ja sam pitao, i pitam i sada vas u kameru ovdje, da li postoje u našoj državi Bosni i Hercegovini, matičnoj državi, neka vrata na koje ja kao Bošnjak, musliman iz Hrvatske mogu pokucati. I treba mi nešto. Daj mi novine dnevne jedne pošalje. Dakle, dolazi mi neka organizacija, šaljem je dnevne novine. Hrvatska daje godišnje, haman dnevno, preko 1.000.000 kuna za Hrvata u Bosni i Hercegovini. Transparentno. Mislim, to nije sad nešto ispod ruke. Zvanično. Meni još nikad niko nije došao ovdje iz BH ambasade, ni kurir, ni vozač. Da kaže, ljudi, vi tu živite naši stadju. Imamo mi državljanstvo Hrvatsko. Mi nismo njihova nekakva kompetencija. Ali jesmo po nekom drugom osnovu. Bošnjaci danas žive u različitim dijelovima Hrvatske. U većem broju nastanjeni su u Rijeci, Puli, Sisku, Dubrovniku i Gunji, no najveći broj Bošnjaka živi u glavnom gradu Zagrebu. Vijeće Bošnjačke nacionalne manjine grada Zagreba sa velikim brojem projekata pokušava očuvati integritet, kulturu, tradiciju i jezik Bošnjaka u gradu Zagrebu. Po zadnjem popisu stanovništva iz 2011. godine nas ima oko 8119. Po broju po županijama, grad Zagreb je najveći po broju, znači, Bošnjaka. Iz toga i aktivnosti su najbrojnije. Znači, među prvim aktivnostima kojima se volimo ponositi, to je, znači, obilježavanje svih bosansko-hercegovačkih praznika, to je Dan nezavisnosti i Dan državnosti koji mi redovno održavamo. Za dane državnosti imamo tradicionalne dane kulture
Bosne i Hercegovine, gdje prikazujemo najbolje uratke što filma, što predstava, što koncerata. Tako da time i ciljena skupina nisu Bošnjaci u Zagrebu, nego građani grada Zagreba, gdje želimo proširiti ideju o Bosni i Hercegovini kao kulturom bogatom državom. Također, jedan projekat koji volimo isticati, to je vezan u Srebrenicu, znači u Saboru Republike Hrvatske, koji je izglasao deklaraciju o priznavanju genocida u Srebrenici. Svake godine se u Saboru organizira, znači, svečana komemoracija, a uz to se uvijek pozove nekih od živih svjedoka ili nekih autora knjiga vezanih u Srebrenicu koje budu tijekom dana. Također, organizira se ultramaraton, to je jedno od najvećih događanja. Mi smo najprepoznatljiviji u Srebrenici, gdje imamo, znači, trkače, uglavnom su to ratni veterani, i to ne Bošnjaci, koji trče, znači, od Ovčare iz Vukovara pa sve do Srebrenice Potočara. Također, od projekata koje volimo spomenuti je, baš nedavno, prošli vikend, smo imali susret mladeži Bošnjaka, gdje smo imali goste iz Bosne i Hercegovine, iz Crne Gore, sa Sandžaka, mislim da je i Slovenija isto također bilo, gdje želimo skupiti Bošnjake da se druže, da razmjenjuju ideje, da jednostavno razbijemo taj tabu što su Bošnjaci, da to nije nešto što je negativno, da pače, to je pozitivno, biti drugačiji, a biti dobar, to je nešto što se cijeni u cijelom svijetu. Tako da i od tih najmlađe generacije, znači tih, to su uglavnom studenti, želimo da jednostavno se druže, znači da šire svoje ideje. Tu bih htio pohvaliti, evo, prilikom da Armina Hođića, našega voditelja koji ima 21 godinu, on je mladi student koji je uzeo na sebe taj posao i mora reći da ga odlično radi. Ove godine, dakle, imali smo još jednu širu grupu ljudi koja nam se pridružila iz Srbije i Slovenije. Dakle, to je riječ o omladini koja u svojim sredinama doista doprinosi društvu u cjelini. Bilo je tu i razno razni mladi poduzetnika, inovatora i mnogo drugih ljudi koji svojim djelovanjem su popularni u regiji i šire. A nakon ovog zadnjeg susreta koji smo održali, konkretno trećeg, mnogi su rekli da u stvari je Zagreb, odnosno Bošnjaci u Republici Hrvatskoj, njima pokazao kako oni moraju djelovati u svojim sredinama. Čak su nam naši prijatelji iz Sarajeva rekli da su oni malo bili posramljeni time što je Sarajevo, kao, ajmo reći to tako, glavni grad Bosne i Hercegovine, matica Bošnjaka i dijaspore, što oni nisu došli na takvu ideju, što oni do sada nisu tako nešto realizovali. Pa sada se pojavila ideja da pokrenemo još jedan masovni, dakle, susret koji bi imao za cilj da se održi u Sarajevu sa nekakvim konkretnim ciljevima, sa nekakvom konkretnom agendom koja bi se prošla, koja je možda aktualna među omladinom, ne samo u Bosni i Hercegovini, već, dakle, i šire. Kada je riječ o mladim Bošnjacima u Republici Hrvatskoj i njihovoj integraciji u društvu, uvijek to ovisi o nizu faktora, dakle, prije svega o kućnom odgoju, onome što se njeguje u toplini vlastitoga doma, dakle, ovisi od osobe do osobe. Generalno bi mogao reći da je problem taj što su male razlike između dvaju naroda, dakle konkretno Hrvata i Bošnjaka, i u vidu jezika, i u vidu kulture, i u vidu povijesti, a i znamo da Hrvatska i Bosna i Hercegovina dijele najdužu kopnenu granicu, dakle, i to je sve niz faktora koji utječu na to da se u stvari Bošnjaci, a posebno mladi u Republici Hrvatskoj koji su ovdje rođeni i čiji su roditelji u stvari zadnja generacija dijaspore Bošnjaka, osjećaju prije svega kao građani Republike Hrvatske, što je donekle i prirodno. Onda se postavlja pitanje kako očuvati onaj izvorni identitet, odnosno kako očuvati bošnjaštvo u njima. Zadnji niz stvari koje su implementirane, dakle, u bošnjačkom dijelu naroda u Republici Hrvatskoj, mogli bi pomoći u tom smjeru, zato što smo dobili mogućnost da djeca u školama uče bosanski jezik po C modelu. Nama nije želja učiti djecu bosanski jezik, jer razlika među bosanskog i hrvatskog je premala da bi se koncentrirali na te razlike. Nego nama je cilj upravo ta bosanska kultura koja je izostavljena velikom dijelom u hrvatskom obrazovnom sustavu. Jer mi tu i baštinimo i Hrvate i Srbe, a i Bošnjake kroz tu bosansku književnost i kroz ostale predmete koji će unutra biti sastavni dio tog nastavnog plana i programa. Za sad rezultati su zadovoljavajući. Mi smo svjesni da će ovo biti pilot projekt prve 2 do 3 godine. Punim kapacitetom nadamo se da ćemo početi od 3. i 4. godine živjeti, jer vidimo prema iskustvima drugih nacionalnih manjina da se tu može veliki broj
učenika i nastavnika privući i na kraju krajeva on nam osigurava da će i Bošnjaci da i u budućnosti postati ovdje. Znači, ta djeca će sigurno se deklarirati sa svojih 18 godina kao Bošnjaci, upisati se u birački popis kao Bošnjaci i može zajednica očekivati, bošnjačka zajednica očekivati nešto pozitivno od te djece. Inače, do prvih pokušaja preispitivanja imena musliman kao neprikladne vjerske oznake za označavanje nacionalne pripadnosti dolazi nakon sloma komunističke vladavine, a nakon što je na Bošnjačkom saboru 1993. godine usvojena odluka da se muslimanima vrati povijesno ime Bošnjaci, muslimanska udruženja u Hrvatskoj preimenovana su u Bošnjačka. No 1997. godine Bošnjaci, muslimani izbrisani su iz preambule Ustava Republike Hrvatske skupa sa Slovencima, tek na zahtjev predsjednika Mešihata Islamske zajednice Hrvatske navedeni su kao nacionalna manjina. Bošnjaci u Hrvatskoj broje 31.479 osoba, odnosno to je 0,73% državljana u ukupnom postotku državljana Republike Hrvatske. Dakle, tu se radi isključivo o Bošnjacima sa hrvatskim državljanstvom. Bošnjaci u Hrvatskoj, naravno muslimana kao vjerske odrednice, ima 63.000, odnosno 1,47% u ukupnom stanovništvu. Bošnjaci sukladno Ustavnom zakonu o pravima nacionalnih manjina imaju velika prava. Dakle, kao svaka druga nacionalna manjina u Republici Hrvatskoj, radi se o pravu na uporabu vlastitog jezika, dakle bosanskog jezika, pravu na uporabu svojih grbova i svojih simbola, pravo na zapošljavanje u državnoj upravi, lokalnoj, regionalnoj, područnoj samoupravi, dakle, pravo na svoje institucije, pravo na samoupravljanje, dakle, na samostalno upravljanje u svojim institucijama, pravo na osnivanje udruga i mnoga druga prava. Međutim, ono što je važno napomenuti je da ne koristimo ta prava u punini. Dakle, Ustavni zakon o pravima nacionalnih manjina je jako dobro propisao prava za sve nacionalne manjine, međutim, mi ih danas slabo konzumiramo. Glavni nedostatak je što problem zapošljavanja u državnom upravi i na regionalnoj razini. Dakle, nemamo niti zvanične podatke o tome koliko naših ljudi radi u institucijama i taj članak 22 famozni koji daje prednost pri zapošljavanju nacionalnim manjinama se zapravo jako slabo provodi. Problem svakako predstavlja međusobna razjedinjenost Bošnjaka, što je bio razlog da na proteklim izborima ne dobiju svog saborskog zastupnika, zbog čega interese Bošnjaka, koji su druga najbrojnija nacionalna manjina, trenutno predstavlja Albanka. Poređenja radi, Srbi, koji su najbrojnija nacionalna manjina u Hrvatskoj, imaju 3 svoje zastupnika u saboru. Vrlo značajnu ulogu u očuvanju identiteta Bošnjaka u posljeratnom vremenu odigrao je uz sve vjerske aktivnosti Mešihat Islamske zajednice u Hrvatskoj. Naravno da intenzivirati rad na izgradnju bosanskog nacionalnog identiteta je nužnost. Nužnost koju moramo prihvatiti i svi koji možemo doprinijeti to moramo se trsiti i raditi. Nama sad uzeli smo jednu veliku pouku. Svi je događanja iz rata, agresije na Bosnu i Hercegovinu, da nam je to jedini spas. Vjera ne može obraniti državu. Ona se bavi sasvim drugim poslom. Ali nacija, Bošnjak, može i mora. Mešihat Islamske zajednice Hrvatske danas djeluje kroz 15 međlisa, njegujući vjerski identitet svojih pripadnika bez obzira na naciju. Ponosni smo na status koji imamo u Republici Hrvatskoj, koji je uređen posebnim ugovorom koji smo potpisali 2002. godine sa vladom Republike Hrvatske. Ugovor koji je na neki način otvorio sva vrata javnog života, gdje je islamska zajednica prisutna od škola, zatvora, bolnica, vojske, policije,
svih segmenata javnog života, slobodni bajrama, šerijatska vjenčanja imaju učinak građanskog vjenčanja, svi naši imami su redovno primaju plaće iz državnog budžeta. Pravni okvir je vrlo, vrlo kvalitetan i muslimani u Republici Hrvatskoj nemaju niti jednog razloga da se žale na bilo koji segment vjerskog života. Možda kada bismo išli u nacionalne neke stvari, tu bi našli određenih problema, a kada su u pitanju vjerska prava i slobode, to zasigurno ne može nitko naći niti jednu primjedbu. Ponosom možemo kazati da činimo jedinstvenu islamsku zajednicu sa Bosnom i Hercegovinom, iako imamo određenu pravnu autonomiju koja se odražava ili koja se realizira u okvirima, zakonodavnim okvirima Republike Hrvatske. Međutim, duhovna vertikala nikada nije bila upitna, niti može biti upitna sa sjedištem u Sarajevu i vrhovni poglavar Reisul Lemaja i vrhovni poglavar muslimana u Republici Hrvatskoj. I ti odnosi su vrlo, vrlo česti. Ja bih rekao, mi smo u organima islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, kroz Sabor, kroz Vijeće muftija. Nekada smo bili i u Rijasetu islamske zajednice, po novoj strukturi nismo u Rijasetu, ali su naši sabornici u raznim odborima koji pripremaju određene normativne akte i tu participiramo onoliko koliko nam se omogući ili onoliko koliko procjene da mi možemo dati nekakav obol određenom pitanju ili određenoj pravnoj regulativi. Mi smo na zadnjoj sjednici našeg sabora usvojili jedan manifest koji definira jedinstvo islamske zajednice u Hrvatskoj sa islamskom zajednicom u Bosni i Hercegovini, gdje smo osudili sve one koji pokušavaju na bilo koji način unijeti bilo kakav razdor između islamske zajednice u Hrvatskoj i islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Svakako, uvažavajući određene specifičnosti pravnih okvira u kojima egzistira i djeluje islamska zajednica u Republici Hrvatskoj, ali to jedinstvo s naše strane nikada nije bilo upitno, niti će biti, niti može biti. A da je vrlo važno čuvati jedinstvo, pokazalo je i vrijeme agresije na Bosnu i Hercegovinu, kada su brojni Bošnjaci pronašli utočište u Hrvatskoj, a Zagrebačka džamija postala izbjeglički centar. Bilo je to teško vrijeme, a Bošnjaci u Hrvatskoj pomagali su svojim sunarodnjacima na različite načine. Tada nastaju pjesme posvećene Bosni i Hercegovini kao vid podrške njenoj slobodi i nezavisnosti. Dio prve neslužbene himne činile su i djevojke zagrebačkog hora Arabeske. Tu su naša ognjišta, sto put krvju plaćena, sto put krvju plaćena. Arabeske se bave, znači, pjevanjem ilahija, djevojački zbor, ilahije, kaside, čak i obrade nekih drugačijih pjesama u iznimnim prilikama. Prisustvujemo na svim važnijim manifestacijama u našoj džamiji, islamskom centru, na nekim nacionalnim okupljanjima, na međureligijskim, međukulturalnim okupljanjima u Zagrebu, u Hrvatskoj. Proputovale smo cijelu, naravno, Bosnu, hvala Bogu, ali i Europu, naše zajednice ondje. Bili smo na turneji u Turskoj, u Abu Dhabiju smo gostovale. Znači, doista, publike ima svugdje. Eto, uvijek se iznenadimo gdje sve ljudi čuju naše ilahije. Ja u stvari zbog te činjenice da sam rođena ovdje, da je manji dio naše porodice, u stvari šire, je ostao u Bosni. Ja sam kao malena vrlo rijetko posjećivala Bosnu, tako da sam je u stvari upoznala kroz arabeske, kroz ta putovanja, gostovanja i posjete, i to je u stvari bio moj način da upoznam Bosnu.
Zagrebačka džamija građena od 1981. do 1987. godine, od samog otvaranja mnogo je više od vjerskog objekta muslimana. Ona je mjesto susreta vjerskog i kulturnog života Bošnjaka i drugih muslimana Hrvatske. A ono po čemu je, svi se slažemo, prepoznatljiv široj javnosti, to je da povodom službenog radnog otvorenja Zagrebačke džamije, evo već ove godine ćemo organizirati 25. međunarodni naučni skup. To bude uvijek negdje u aprilu, 27. aprila, 24. aprila. I povodom svečanog otvorenja Zagrebačke džamije, to su dakle na početku kao jugoslovensko takmičenje, kasnije će biti europsko takmičenje učača Kur'ana i evo već, ako Bog da, ove godine, već treću godinu, 25. međunarodno takmičenje učača Kur'ana. Kako je ovaj centar oaza duhovnosti, oaza mira, prije svega za naše članove, za muslimane Zagreba pa i šire, isto tako je u sklopu, dakle, često katoličkog vjeronauka ili drugih vjeronauka, konfesija, dakle, dolaze u sklopu, dakle, tog vjeronauka. Drugačiji dolaze, dakle, svakodnevno, gotovo imamo mi negdje oko, mi vodimo tu evidenciju, između 12 i 15 tisuća djece koje dolaze, dakle, u što osnovnoškolci, što srednjoškolci ili studenti. Ponekad čak i sa bogoslovnog fakulteta ovdje u Zagrebu. Jednostavno dolaze drugačije kada se, ono što se kaže, na licu mjesta upoznaju ovdje, saslušaju jedno ili dva ili tri predavanja. To obično rade naši imami, vjeroučitelji ili vjeroučiteljice. I to je isto jedna, može se reći da kako imamo te povratne informacije, mislim da je to vrlo važno za naš centar, za našu zajednicu, jer drugačije kada vide, kad možda i ta djeca ili omladina dolaze sa nekakvim predrasudama, onda jednostavno kada se upoznaju ovdje, imaju skroz neku drugačiju sliku, ponesu sa sobom. Hrvatska je islam kao zvaničnu religiju priznala 1916. godine, no historijski izvori bilježe prve dodire Hrvatske sa muslimanima već u 7. stoljeću, a zatim i u 9. stoljeću kada se muslimanski Arapi susreću u vodama istočnog Jadrana u kojem se vode pomorske bitke. Snažnije prisustvo islama dešava se pojavom Osmanskog carstva. Tada biva sagrađeno oko 250 džamija. Dolaskom Austro-Ugarske, većina građevina koja je nosila obilježje islamske kulture je porušena. Od islamskih vjerskih objekata iz osmanskog perioda, danas u Hrvatskoj postoje samo tri. Nekadašnja Ibrahim Pašina džamija, danas župna crkva svih svetih u Đakovu, džamija na vrhu tvrđave Klisa u Splitu, danas crkva Svetog Vida i minaret u Drnišu. Bošnjaci koji su u Hrvatsku počeli doseljavati nakon 1878. godine, danas čine jednu od najobrazovanijih nacionalnih manjina u Hrvatskoj. Rođena sam u Splitu i u Kašteljima sam živjela većinu svoga života. Provela sam tamo i osnovnu, srednju školu, fakultet, kemijsko-tehnološki fakultet. Nakon fakulteta sam se zaposlila kao tajnica u udruženjima Bošnjačke nacionalne manjine grada Splita i Splitsko-dalmatinske županije. Nakon toga posla dosta sam aplicirala na fakultetima, tražila sam neku znanstvenu poziciju, to mi je bila velika želja. I uspjela sam dobiti mjesto doktoranda na projektu profesorice Livije Puljak na Medicinskom fakultetu u Splitu. I kroz 2,5 godine istraživanja uspjela sam doći do dovoljno rezultata da bi doktorirala na tom fakultetu. Nakon toga sam došla u Zagreb gdje sam dobila prvu poslijedoktorsku poziciju na projektu kod profesora Gajovića tu na Medicinskom fakultetu. I tu sam bila, zadržala sam se neke 3 godine za trajanje projekta, nakon čega sam radila na Institutu Ruđer Bošković kod profesorice Ive Tolić.
na istraživanju koje su uglavnom, ona se bavi istraživanjem proteina koji su uključeni u diobu stanice i njihovo ponašanje u okviru toga procesa. Nakon toga sam bila neko vrijeme provela na porodinom dopustu sa svojom djevojčicom, drugim djetetom Asijom, i sad sam, evo nedavno, prije nekoliko dana sam se zaposlila opet na Medicinskom fakultetu u Zagrebu tu, na projektu profesorice Lovorke Gurguravić. Ona i profesor akademik Vukićević imaju projekt sa morfogenetskim proteinom MPB6 koji pospješuje nastanak kosti u krvnom ogrušku. I sad, znači, njihova istraživanja su već došla do kliničkih ispitivanja kod ljudi, daleko su napredovali, znači oni su od prvih istraživanja na stanicama došli daleko naprijed. Prva su grupa znanstvena u svijetu iz akademske zajednice, da su iznjedili projekt od ovih bazičnih kliničkih istraživanja sve do bazičnih medicinskih istraživanja sve do kliničkih istraživanja. Osjećam se jednako pravna kao i svi građani Republike Hrvatske. Osjećam svojevrsno domoljublje prema Hrvatskoj, isto kao i prema Bosni i Hercegovini koja je zemlja mojih predaka, ali Hrvatska je zemlja koja je zemlja brojnih i lijepih mogućnosti. Ukoliko pojedinac uloži svoje potencijale, može se lijepo uspjeti u ovoj zemlji. Iako i kao Bošnjak i Musliman, zašto ne? Na očuvanju kulturne baštine Bošnjaka danas rade brojna udruženja. Jedno od najstarijih jeste Bošnjačka zajednica kulture Preporod. Preporod pokušava, dakle, kroz svoje iznalaštvo, kroz sektor kulturnog amaterizma, na neki način podsjetiti na bošnjačku i bosansko-hercegovačku tradiciju, pritom objavljujemo tri časopisa, Behar, Preporodov žurnal i Jasmin. Jasmin je časopis za mlade, Behar i Preporodov žurnal su nešto ozbiljniji časopisi u smislu, dakle, otvaraju nekakva pitanja od šireg značenja pa i ukupnog društvenog, društvena pitanja Bošnjaka, Bosne i Hercegovine. Pri društvu djeluje mješoviti multietnički pjevački zbor Bulbuli koji njeguje Sevdalinku. Djeluje dramski studio Zvrk teatar. Objavljujemo nekolicinu knjiga na godišnjoj bazi do 5 naslova. Dakle, i to su uglavnom projekti za koje imamo potporu što grada, što države, i to je nešto što je u osnovi, dakle, djelovanja Preporoda danas. Što se tiče Bosne i Hercegovine, dakle, mi nepogrešivo znamo da je to naša domovina, da je to matica našeg naroda, da je to izvor, pokušavamo na sve načine i svoje djeci i svojim susjedima i svom komšiluku zapravo na neki način posvjedočiti autentičnu varijantu te kulture, bošnjačke kulture, dakle, koja, rekoh već, svoj okvir, svoju puninu doživlja u Bosni i Hercegovini, ali da i s nama, kao rukavcima te kulture, dakle, posvjedit ćemo kako ona izgleda iznutra. I pomalo je, ja mislim, bez ikakvih iluzija, to i naša misija. Kada je Muhamed Tokalić, Žepčak nastanjen u Rijeci, otišao zaprositi svoju djevojku Fadilu, njegov punac Recep Efendija Berbović kazao mu je kako nije džajz živjeti tamo gdje nema islamske zajednice i da mu, ako će mu već odvesti kćer u Rijeku, ostavlja u amanet da osnuje islamsku zajednicu u tom gradu.
Mohamed je to ozbiljno shvatio, skupa sa Fajkom Hadži Alagićem i Sadikom Hadži Jusufovićem, koji su poput njega imali brijačnice u centru grada, pokreće inicijativu za osnivanje islamske zajednice i izgradnju džamije. Ubrzo im se pridružio i Ismet Halepović. Tata se odlučio za život u Hrvatskoj iz razloga što je i jedan dio svoje mladosti od 1932. godine pa sve do početka Drugog svjetskog rata proveo u Zagrebu sa svojim bratom. Obitelj Halepovići, kao i njihov rođak Abaz Halepović, jedan od prvih intelektualaca BiH, nekako su bili orijentirani na školovanje, na život i rad u Hrvatskoj, tako da su oni bili živjeli u Zagrebu, a tata je za mjesto svojeg života i boravka odabrao Rijeku i tako je došao, dakle, 1950. godine. Moj otac bio gradski brico. Radio je kod jednog gazde koji se zvao Nikolo Šerko, to je bio Fiuman, stari gospodin, koji je imao suprugu i ona je, oni su bili stariji ljudi, bez djece i oni su, moj tata je tu ženu dohranio i ostala mu je u nasljeđe ta radnja između, na jednom punktu, jednom trokutu, između gradskog željezničkog kolodvora i autobusnog kolodvora. Tu je prolazio sav svijet. Taj dio grada zvao se Brajda, tu sam ja rođena. I kogod novi bi došao, pa bilo je jako puno svijeta iz Bosne koji su išli trbuhom za kruhom ili su negdje dalje išli. Tako, eto, prolazio bi kroz tu brijačnicu. On je pomalo kroz tu brijačnicu, srećući naše ljude, pa i puno Bosanaca i Muslimana, spominjao islamsku zajednicu, čežnju imao nekako da se to osnuje. Svo vrijeme, dakle, mojeg prvo obiteljskog života unutar obitelji sa roditeljima Ismetom Minom i mojom sestrom Mirsadom, jako smo bili bliski islamskoj zajednici. Moj otac bio jedan od prvih osnivača zajedno sa Fajkom Hadži Alagićem, Muhamedom Tokalićem, Sadikom Hadži Jusufovićem i još brojnim drugim, koji su i pokrenuli inicijativu 1960. godine, a onda aktivnije od 66. godine, da se u Rijeci osnuje islamska zajednica. Mislim da je želja ne samo ljudi koji su osnovali to, nego i mnogi drugi koji su kasnije dolazili ili prolazili kroz Rijeku, bila toliko jaka da su ljudi zaista odvajali od usta i prilagali za tu namjenu. A bilo je različitih situacija. U to doba bila jedna zgoda, bilo je zabranjeno skupljati priloge za vjersku zajednicu koja nije bila ni registrirana. Pa su eto rahmetli Fajko Hadži Alagić, Sadik Hadži Jusufović i moj tata Muhamed jednom prilikom bili u situaciji da nekome ispadne blok iz torbe gdje su skupljali priloge i popisivali buduće članove islamske zajednice i neko ih je priveo i bili su na policiji na ispitivanju, neko ih je priveo tadašnjem zamjeniku javnog tužitelja koji je bio jedan fin gospodin i koji je rekao ma dobro, nećemo sad gledat u svaku dlaku, vi radite svoj posao samo malo pažljivije i obazrivije, tako da je Rijeka i po tome se vidi bila jedan pitom grad koji nas je primao stvarno raširenih ruku. Od ideje do ostvarenja Muhamedovog sna prošle su decenije. On, nažalost, nije dočekao da vidi prelijepu džamiju i ostvarenje svoga sna, no njegov san danas žive brojni riječki muslimani. A od 6.500 muslimana, polovinu čine Bošnjaci. Pa mi smo udruženje Vijeća žena pri Međunarodne islamske zajednice u Rijeci. Osnovane smo 2009. Okupili smo se prije temelja, kamene temeljca, ali nakon kad smo to odradili, onda smo baš osnovale smo udruženje žena. I djelujemo evo već 8-9 godina. Imamo svakakvih aktivnosti, znači u početku je to bilo
bazirano na izgradnju centra. Dočekivali smo musafire na tisuće. Mislim, to je bilo 3-4 autobusa dnevno je znalo dolaziti. Sve smo dočekali, nahranili. Baš smo to odradili. Onda u 9. mjesecu smo odradili jedan projekat pod nazivom Porto Etno. Znači, to je organizator grad Rijeka, pokrovitelj grad Rijeka i županija, gdje je u biti susret manjina, smotra manjina. Gdje se predstavite vi sa svojom kuhinjom, sa svojim običajima i tako. Bošnjake je predstavljalo Udruženje žena iz islamske zajednice i bili smo, evo, da skromno moram reći, ali bili smo doista najbolje. Pa mislim kroz tu baštinu da se prepoznate, da vas neko prepozna. Ako vi, ako ja ne pokazivam, znači, sa svojom kulturu, svoju kulturu, bošnjačku kulturu, znači, da li je to kroz vjeru, kroz način života, pa kako će me neko drugi prepoznati po tome ko sam i što sam i od kuda sam. Znači, to je, mislim, to je bitno za očuvanje identiteta Bošnjaka, pogotovo izvan Bosne i Hercegovine. Kao zamjenica predsjednika i članica dakle, izvršnog odbora Međlisa Rijeka, bila sam dosta zainteresirana i angažirana na tome da se nekakvi projekti koji su gorući za naš džemat i za našu islamsku zajednicu aktivnije se uključimo i realiziramo. Muslimani se uglavnom poklapaju na lokalnim grobljima vezano za mjesto boravka, mjesto prebivališta. Jedan dio muslimana odlazi po vlastitoj želji u Bosnu i tamo budu sahranjivani. Tako su i recimo i moji roditelji sahranjeni u Derventi. Međutim, veliki broj, a u današnje vrijeme sve više, se sahranjuje na lokalnim grobljima u Rijeci. Jedno takvo groblje je groblje Drenova, to je novo groblje, gdje je još i mogućnost sahranjivanja osoba koje nemaju riješeno vlastito grobno mjesto kupovinom grobnica. To su opća polja gdje se sahranjuju ljudi svih vjeroispovijesti ili ateisti, dakle nevezano za vjersku pripadnost, ukoliko nisu u mogućnosti da si obezbijede vlastito grobno mjesto, oni ili njihove obitelji. Takvih općih polja na groblju Drenova imamo više, već su ta brojna polja u fazi ekshumacija i prenošenja posmrtnih ostataka prema pravilniku važećem za komunalno društvo za pogrebe u Rijeci Kozala, da se nakon 15 ili 20 godina posmrtni ostaci prenose u zajedničke grobnice. Ta zajednička grobnica u Rijeci je jedna do sada bila i to je bila grobnica zajednička za sve pripadnike svih različitih vjeroispovijesti. Međutim, nekako sam imala želju i razmišljala o tome da bi bilo dobro da pripadnici islamske vjere imaju svoju zajedničku grobnicu. Iz razloga što su do tada završavali u zajedničkoj grobnici svih vjeroispovijesti. Što je postojala čežnja da se ta domovina oživotvori i u jednom ovakvom snu kroz zajednicu i od prvog dana, mogu reći, uvijek se nekako gledalo ka tome
da se osnuje islamski centar, da se sagradi džamija, govorilo se o džamiji. Nije niko ni sanjao da ćemo doživjeti ovo što sad imamo i da će to biti tako grandiozno, tolika lijepa građevina da cijeli svijet dolazi gledati.